Kako je moguće da se u osnovnoj školi Novi Marof i osnovnoj školi Draganići od idućeg tjedna uvodi novi državni projekt pod nazivom Cjelodnevna nastava, ako u tim školama to ne želi ni većina roditelja, ni većina nastavnika, kako tvrde odvjetnici? Ima više stotina roditelja koji su okupljeni u ovim inicijativama. Konkretno, evo samo u osnovnoj školi Novi Marof je 60% roditelja potpisalo peticiju i to jedan roditelj jednog učenika, ne dva roditelja, nego jedan roditelj jednog učenika. Iskupilo se njih 60%, a online i više da su potpisali peticiju protiv sudjelovanja u eksperimentalnom programu. Kada razgovarate s tim roditeljima, svaki od njih zapravo ima neke druge razloge zbog kojih su protiv toga i zbog kojih se ne slažu s tim. Zanimljiva stvar je da, evo konkretno u osnovnoj školi Novi Marof, radničko vijeće je u ogromnoj većini glasalo protiv prijave na javni poziv. 90:10 je, mislim, bilo glasovanje. Vijeće roditelja 30:6. Vijeće učitelja također u velikoj većini, ne znam točno brojka, ali mislim da je oko 40:10. Dakle, sva tri vijeća relevantna za donošenje odluke su glasovala protiv. A onda je određena sjednica, odnosno zakazana sjednica školskog odbora koji je donio odluku o prijavi. Ono što je zanimljivo u cijeloj priči da je možda govorimo samo možda razlog i financijske prirode, a to onda naravno najbolje dođe ravnateljima tih škola za raspoređivanje novaca. Pitamo se u uputnoj formi, nije utuživo. Znate li možda da li takve škole koje se prijave i dobe poput te dobiju nekav ekstra novac ili nešto? Pa gledajte, škole će, to je javno poznato, dakle bilo je u medijima koliko znam i članaka, škole će dobiti od ministarstva određena sredstva, ne znam, priča se o nekakvih prosjeku 300.000 eura. Dakle, ne samo da je, kako tvrde odvjetnici, protuzakonito, nego je ovdje očito rađen i pritisak prema našim izvorima na neke nastavnike, čiji je glas onda možda bio presudan u najbitnijem školskom odboru. Jer što se ovdje zapravo dogodilo? I roditeljima i odvjetnicima je sumnjivo da je većina nastavnika na nastavničkom vijeću bila protiv cjelodnevne nastave, dok je onda odjednom većina nastavnika bila za tu ideju u presudnom školskom odboru, čija je zadnja finalna odluka. A u tom školskom odboru sjede i predstavnici ovih vijeća koji su glasovali protiv. Koga oni predstavljaju? Predstavljaju li ravnatelja koji je na silu nastojao progurati taj program, očito nekakvom direktivom, tko zna kakvom, ili rade u interesu onih koje predstavljaju u tom školskom odboru? Ovo je tvrdo još jedno eksperimentiranje s našom djecom i to bez da su roditelji informirani, nastavnici, i još se donose odluke na ovako mutan način, tvrde odvjetnici, dvije građanske inicijative roditelja iz spomenutih osnovnih škola Novi Marof i Draganići, koji su danas predali ustavnu tužbu zbog odluke Ministarstva obrazovanja o uključivanju tih škola u program cjelodnevne nastave, unatoč, kako rekao smo, protivljenju većina roditelja i nastavnika. Iz resornog ministarstva su se očitovali na današnju presicu i predaju ustavne tužbe. Među ostalim kažu da im nije jasno zašto su danas odvjetnici, kako tvrde iz resornog ministarstva, pravnom vratolomijom išli protiv interesa učenika. Smatraju da će učenici uključeni u projekt cjelodnevne nastave postizati bolje rezultate, te iz ministarstva ističu kako je upravo prednost cjelodnevnih škola da nema financijskih izdataka za roditelje.